S vama ću danas podijeliti dvije priče iz mojeg života. U jednoj priči nisam imala izbora, a u drugoj sam priči imala izbora. Zapravo sam ga imala i u prvoj. Znači, koja je bila ta prva situacija? To je bila situacija dok sam išla na porod. Ja imam dvoje djece, imam predivnu kćerku i sina. I zapravo kad sam zatrudnila, znala sam da će taj dan doći, da će ta beba jednog dana izaći van. I svaka žena koja ima to divno iskustvo itekako dobro zna da dođe taj trenutak i bilo kako ili na bilo koji način da ga želiš zaobići, jednostavno ne možeš. To se mora desiti. I u toj situaciji nisam imala izbora, nego da rodim to dijete, naravno. I to mi je iznimno drago. Znači, to je nešto što je jednostavno tako. Nemaš izbora, moraš roditi kad jednom zatrudniš i to je to. Znači, nema 12 kože. No, da li uopće nisam imala izbora? U toj situaciji ne. Znači, dok je došao taj dan da rađam, ja sam rodila. No, imala sam mnogo šansi za izbor prije toga. Svaki dan sam svjesno odlučila da već dok je moje dijete u mojoj utrobi, u trbuhu, donosila sam znači, odluke i izbore kako ću se hraniti, kako ću se ponašati, u kakvom okruženju ću biti, čak s kim ću provoditi svoje vrijeme i gdje ću roditi. Tako da sam donijela jednu odluku, otišla sam u jednu bolnicu za koju sam nekako onako ovdje osjećala da je prava za mene i nisam niti slutila da će se desiti neke komplikacije prilikom poroda i onda se to pokazalo kao iznimno dobra odluka. Znači, donijela sam pravi izbor jer sam bila u skladu sa sobom, sa onim kako sam osjećala ovdje. Slušala sam sebe, svoju intuiciju i evo, ta odluka nije bila pogrešna. Donijela sam dobar izbor. Iako nisam imala izbora, hoću li roditi dijete ili neću. Naravno da hoću. To se mora, jel tako? Evo, to je bila ona situacija u kojoj sam znala da nemam izbora. Sada ću vam opisati jednu situaciju u kojoj sam mislila da nemam izbora, ali onda sam itekako u jednom trenutku osjetila da imam izbor. To je bilo pred, već skoro 13 godina, dok sam sa svojom obitelji odlučila preseliti na drugi kontinent. I tako spremali smo se mjesecima, već smo znali datum, bila je rezervirana i avionska karta, sve smo znali unaprijed. I išli smo s tom odlukom onako, to je bila jedna konačna odluka, dogovor između supruga, mene, djeca su još bila mala, no išli smo svi zajedno. I sve smo pripremili, sve smo naprijed isplanirali, našli smo ljude koji su nam pomagali uz put i koji su nam bili podrška, pri tome svemu, no međutim, nikada neću zaboraviti taj trenutak kada sam zapravo bila na aerodromu. Došli smo normalno 2-3 sata prije, kako je to za međunarodne letove. No, onaj trenutak kada sam se pozdravila sa svojom familijom, svojim roditeljima i svima koji su ondje tamo bili, sa nama da bi nas ispratili i poželjeli sretan put, jer ko zna kad ćemo se opet vidjeti. Kad sam još njih gledala, odlazila do onog mjesta za check-in, zapravo dok se onako prijavljujete u zračnom prijevozu, znači morate proći kroz prijavu i provjeru. Onog trenutka dok sam stala tamo na tome mjestu, ja se sjećam da samo me nešto ošinulo i zapravo došla mi je misao da li sada nastaviti i okrenuti se ili se vratiti. U tom trenutku ja sam tamo stala, to je možda trajalo 2-3 sekunde, ali
to je bio jedan tako osvještavajući trenutak kada sam ja osvijestila da ja sada ipak bez obzira na sve, znači donijela sam tu veliku odluku, znala sam da će mi se život potpuno promijeniti, životi svih, znači to je jedna odluka koja utječe ne samo na mene nego na sve, i one koje ostaju i one koji odlaze, jel? Ali veoma sam bila svjesna u tom trenutku svojeg izbora. Znači ja u ovom trenutku imam izbor. Ja još uvijek mogu ostati i još uvijek mogu otići. Ja sam odlučila otići i nastaviti sa svojim planom. Znam da se tako osjećao i moj suprug i svi smo se nekako osjećali na isti ili sličan način, rekla bih. I to je zapravo izbor kojeg sam itekako postala svjesna u svakom trenutku koji je slijedio u svojem životu. Što je poruka? Što vam želim poručiti ovime? Je to da čak i dok mislite da nemate izbor, uvijek imate izbor. Ili ste ga već možda donijeli prije nekim svojim ponašanjem, nekim svojim odlukama, načinom života i tako dalje, no uvijek ili gotovo uvijek znajte da imate izbor. Što ćete? Hoćete li se okrenuti ili ćete nastaviti tamo gdje ste krenuli? Evo, ja vjerujem da vas je možda i dodirnula ova moja priča, da ste se možda i našli i presjetili neke od sličnih situacija koje ste i sami proživjeli. No, poruka ove epizode je da razmislite kakva je sada trenutna vaša situacija u vašem životu, jeste li zadovoljni, jeste li manje zadovoljni, no ako se vratite nazad i onako vrtite film, uvijek ćete doći do onog momenta kada ste možda imali izbor, a niste toga bili svjesni. I zato je važno to osvijestiti. Koliko god da vam se činila besizlana vaša situacija, možda i nije fair, možda ste ljuti ili se osjećate iskorišteno ili tko zna već što, pomislite kakav ja sada izbor imam. Da li da se okrenem nazad, da li donesem odluku da nešto promijenim, jer evo, gotovo 100% sam sigurna da zapravo to možete. I svaki dan zapravo imamo tu moć i imamo izbor da odlučimo kako ćemo nastaviti živjeti. Samo naravno ne bavimo se time na dnevnoj bazi, to jednostavno nije nešto što prosječna osoba radi. I evo, upravo je to nešto na čemu često radim i sa svojim klijentima i sa kompanijama sa kojima radim. Često imamo radionice na tu temu jer je to zapravo nešto o čemu da razmišljamo svaki dan. A trebamo što ranije osvijestiti. Jer što prije osvijestimo, tek onda shvatimo da, pa ja sam zapravo imala izbora cijelo vrijeme, a uvijek sam birala nešto iz straha, iz onog mindseta preživljavanja, uvijek sam birala nešto što možda i nije bio moj prvi izbor, no nisam imala dovoljno vjere, samopovjerenja u sebe, u druge ljude i tako. Eto, vrijeme je da razmislimo svi zajedno o tome i da to promijenimo i osvijestimo, jer samo tako zapravo možete živjeti svoj najbolji život onda kada donosite najbolje izbore za sebe i za druge ljude koji su još uvijek o vama ovisni. I znajte da ti ljudi koji su možda sada sa vama, prvenstveno mislim na djecu, uvijek je dobro donositi izbore iz ljubavi. Čak i kada im želimo najbolje, jer često puta roditelji za djecu donose neke izbore iz straha, čak i dok su djeca odraslija, nekako strepe što ako neće uspjeti, što ako se povrijedi, što ako ovo, što ako ono. To zapravo nije plodno tlo za dobre odluke. Jednostavno onako, dok iz ljubavi, iz povjerenja donosite izbore i za sebe i za druge, to je onda to.
Evo, pišite mi na email. Moj email je dvorskidaniela@gmail.com za sve informacije kako raditi sa mnom, kako surađivati. Ja vam se jako veselim i zahvaljujem se što ste i ovaj puta bili tu u ovoj jesenskoj epizodi. Uživajte u jeseni, iskoristite ovo vrijeme jer je jesen jedna predivna sezona prije zime i evo, godina se bliži kraju. Kakve izbore donosite? Zapitajte se, jeste li uopće svjesni da imate izbora? A znajte da imate. Pozdrav!